Iako se ovo ime vrti već jedno 15-20 dana u kuloarima, ja ću reći od solidnih izvora se spominje. Mislim da je jučer, s obzirom da je izašlo u jednoj tiskovini u Hrvata, da možemo onda o ovom imenu slobodno govoriti u kontekstu Hajduka. Riječ je o lijevom krilu Twentea Virgilu Misidijanu. Dakle, radi se o nizozemskom igraču koji za mjesec dana puni 30 godina i ističe mu ugovor s Twenteom. I Hajduk se zanima za njega. Međutim, ono što baš i nije bajno u ovoj situaciji je to da se i drugi klubovi zanimaju za ovog igrača. Ponajprije PAOK ima jednu dobru ponudu iz Belgije, tako da sve u svemu Hajduk nije baš sad u nekom pole positionu da će dovesti Virgila Misidijana. Međutim, svakako vrijedi spomenuti, naravno da se Hajduk interesira za ovog igrača, što nam uvijek govori nešto o smjeru u kojem želje sportskog direktora Nikoličiusa idu. Dakle, ako si doveo, ne znam, Šarliju, znaš da treba stoper. Ako se interesiraš za Žapera, znači da traže zadnjeg veznog. Sada ovdje ako imaš Misidijana, znači da aktivno traže lijevo krilo. Lijevo krilo je ono što mi nemamo. Dakle, imamo Mlakara koji to nije. Imamo Kejsa Hitija koji to može pokriti, međutim on u većini utakmica je korišten kao desno krilo. Virgil Misidijan, dakle, kao igrač Twentea ima 3 solidne sezone iza sebe u Eredivisie, dakle 20-21 je bila posebno dobra, što pokazuje i SofaScore, a ova zadnja je bila solidna. Ono što mu je vrlina prema SofaScore-u kažu je high pressing, dakle visoki pressing, što naravno našem treneru sigurno jako odgovara. Ako se gledaju videi ovog igrača, možemo tu vidjeti neku sličnost sa Stipom Bijukom u smislu da obojica imaju taj dobar dribling u desno, međutim, barem video zapisi to pokazuju, Virgil Misidijan ima puno bolji udarac nego Stipe Bijuk. Naravno, ovo sve govorimo u domeni šta bi bilo, kad bi bilo, ne znamo hoće li ga Hajduk uspjeti dovesti, ali isto tako je zanimljivo pratiti onda i u kojem smjeru idu ovi Hajdukovi prvi transferi i ta prva zanimanja za igrače. Dakle, Šarlija je došao kao slobodan igrač, ovdje Misidijan je besplatan igrač, to je slobodan jer mu ističe ugovor s Twenteom. Tako da je to neki modus operandi našeg sportskog direktora Nikoličiusa za ovaj sami početak prijelaznog roka, gdje se očito pokušavaju vrbovati slobodni igrači, dakle da odmah se što je prije moguće priključe pripremama i da se onda valjda na pravi način krene u sezonu. Ovog igrača jučer kojeg je Dalmatinski portal spominjao i o kojem sam ja napravio video, ja tu stvarno neću puno pozornosti davati, neću računati kao neko pojačanje. Mislim da bi Misidijan bio pojačanje, mislim da je Šarlija pojačanje, mislim da bi Žaper bio solidno pojačanje, dok ovdje ne vidim to. Ali vratimo se Virgilu Misidijanu. Naravno, kad imaš igrača, on je u Ludogorecu proveo dobar dio svoje karijere, tamo igrao Ligu prvaka, igrao je Europsku ligu, dakle ima iskustva igranja europskih utakmica, što je nama naravno jako bitno. I kad gledaš tu nizozemsku ligu, to je jedna ozbiljna liga, Eredivisie, i igrati u Twenteu nije loša referenca ako ga želiš dovesti u Hajduk. Tu moramo biti otvoreni jer ta Eredivisie je svjetlosnim godinama iznad nas, iznad HNL-a, bez nekog lažnog samozavaravanja i slično. Dakle, u tom kontekstu Misidijan bi nam puno pomogao, mislim tu ponajprije zbog trke, presinga kojeg može igrati i to ti može naravno pomoći u nekim utakmicama. Pogotovo kad igraš na poljudu protiv slabih protivnika, nominalno da taj Misidijan uz potporu, ne znam, Pukštasa i drugih igrača koji su skloni tom presingu u nekim situacijama dobro izvedu lekim pressing koji traži i onda možemo doći do situacija izglednih za gol. Ne znam, dobar primjer je bio na primjer utakmica protiv Istre, koja iako je završila 2-2, dali smo gol u prvoj, drugoj minuti, isto iz tog visokog pressinga, koordiniranog i to je to. To je smjer u kojem Lekin Hajduk ide, dakle nema visokog intenziteta i visokog pressinga 90 minuta i bezglavo, nego ima presinga u određenim situacijama kad postoje neki okidači, kad postoji situacija na terenu da se to može izvesti i onda naravno da ti ekipa izgleda puno ozbiljnije nego što smo izgledali u tim početnim fazama Lekinog mandata. Bilo kako bilo, vidjet ćemo što će biti na kraju od ovoga. Meni bi to bilo skroz ok dovođenje.
ali sačekat ćemo naravno. On ima dobre ponude, nije bez veze igrač, 30 godina, pa ono, tamo nije to još, imaš još jedno 2-3 sezone, sigurno sasvim solidne. I ako dovodiš igrača od 30 godina, znači da ga dovodiš kao pojačanje na kojem ne planiraš zaraditi, već želiš da ti on isporuči odmah. A ako je tako, Nikoličius procjenjuje da je Virgil Misidijan taj, onda naravno da što se tiče konkretno toga, treba vjerovati u izbor sportskog direktora. Jer ovog igrača, ne znam, i rating i statistika, ovdje imaš nešto iza gdje ti možeš reći to je to. Slično kao kod Jasina Ben Raua. I zato tako i govorim. Vi svoje mišljenje kao i uvijek napišite u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa. Preko ognja, preko žica, on je gubi, on je tuka, njegova smo...